Ne koračaj po ivici, rekoh mu u mislima, i on se uputi k imaginarno zaštićenu travnatu krugu, omeđenu blagošću bezbolne izvjesnosti. Nije ni mislio prekoračiti taj rub, zakoračiti u nepoznato, primamljivu grubost neistraženih, demonski neodoljivih vratnica. Pripitomljen na sreću, bio je unaprijed odlučen na odustajanje, predodređen na gnuću, izvan sama sebe, predana prodornoj, lakomoj ljudskosti.